Izaslanstvo i mediji Splitsko-dalmatinske županije na čelu sa županom Zlatkom Ževrnjom posjetili su sveučilište u Mostaru. Izaslanstvo je toplo dočekala profesorica doktorica Ljerka Ostojić, rektorica sveučilišta u Mostaru, s kojom je izaslanstvo održalo sastanak. Rektorica doktorica Ostojić zahvalila se na potpori i dosadašnjoj uspješnoj suradnji. Župan Ževrnja navodi kako oni sveučilište u Mostaru smatraju dijelom obitelji, te najavio daljnju pomoć i suradnju kroz prekogranične evropske projekte. Cilj današnjeg posjeta bio je potpisivanje sporazuma o suradnji između Filozofskog fakulteta sveučilišta u Mostaru i najutjecajnijih medija Splitsko-dalmatinske županije. Sporazumom su se osigurali uvjeti realizacije prakse za studente koji dolaze iz Dalmacije, a studiraju na Filozofskom fakultetu. S ovim današnjim danom pomalo možda u vodu padaju politički stereotipi da ono što jedan političar obeća da neće izvršiti, ili možemo reći da s ovim današnjim danom potvrđujemo ono što župan Ževrnja obeća, on to izvrši. Župan Ževrnja navodi kako potpisivanje ugovora o suradnji nije prvi vid suradnje. Posebice me veseli da onu ideju koju smo tada zajedno naglasili prije otprilike godinu i pol dvije dana, da moramo unaprijediti na jedan način ovu medijsku suradnju između ovdje dijela Bosne i Hercegovine i Južne Hrvatske, jer je ovdje zaista veliki dio vrlo lijepi, značajni, kulturnih i drugih sadržaja, a koje mi s druge strane dolje u mojoj županiji šire uopće ne vidimo i ne znamo. Sporazum o suradnji potpisan je s portalom Dalmacija News, TV Jadranom, Radio Dalmacijom i radiopostajom Totalni FM. Potpisivanju sporazuma nazočio je i konzul Žerant Republike Hrvatske u Mostaru, Dragan Matijević. Nakon potpisivanja sporazuma, župan je održao predavanje na temu iskustva Splitsko-dalmatinske županije u prekograničnoj suradnji sa županijama Federacije Bosne i Hercegovine.